Tema večerašnjeg predavanja glasi Ezuli i optanti 1947-2014. Dakle, riječ je o temi koja već dugi niz godina i dalje ostaje aktuelna. Večerašnje predavanje sam podijelio u dva dijela. Prvi dio sam posvetio razdoblju od mirovnog ugovora u Parizu 1947. godine, kad se i pojavljuju Ezuli, dakle kao iseljenici koji su ispunili određene kriterije iz tog međunarodnog ugovora. To prvo razdoblje obuhvaća period sve do 1991. godine, kad se raspala bivša Jugoslavija. Drugi dio predavanja sam posvetio razdoblju od osamostaljenja Hrvatske 1991. godine, zaključno do prosinca 2014. S obzirom da u prvom dijelu mnogi povjesničari, dakle naši, slovenski, talijanski, su do danas napisali veliki broj knjiga, objavili veliki broj stručnih priloga u stručnim časopisima. Ja sam, kad je riječ o tom prvom razdoblju, samo ukratko podsjetio na međunarodne ugovore kojim su Italija i bivša Jugoslavija rješavali to pitanje. Dakle, spomenuo sam ugovor o miru iz 1947. Zatim nekoliko sporazuma nakon toga iz 50. 54. zaključno sa Osimskim ugovorom iz 1975. godine i Rimskim ugovorom iz 1983. godine, kada je riješeno i ono posljednje pitanje, a to je pitanje bivše zone B, područja Bujštine i Kopaštine. Kada je riječ o razdoblju od osamostaljenja Hrvatske do danas, u predavanju sam se posebno osvrnuo na razdoblje kada sam neposredno sudjelovao u bilateralnim hrvatsko-talijanskim razgovorima i pregovorima, kada je Italija formirala komisiju, jednu posebnu komisiju pri Ministarstvu vanjskih poslova, komisija Leanza, komisione Leanza, koju je predvodio načelnik odjela za međunarodne odnose unutar Ministarstva vanjskih poslova i inače redovni profesor na Rimskom sveučilištu Tor Vergata, Umberto Leanza. Podsjetio sam u predavanju i na rad komisije Maresca, to je jedna druga komisija koju je osnovala provincia di Trieste, odnosno pokrajina iz Trsta, zajedno sa gradom Trstom, koja se također bavila s jednim posebnom temom, a to je što Italija očekuje ili što može očekivati nakon ukidanja društvenog vlasništva, kategorije društvenog vlasništva u Hrvatskoj, kroz zakon o denacionalizaciji, gdje su italijanski državljani stekli pravo da pod ravnopravnim uvjetima sudjeluju u tom procesu denacionalizacije, ali pod uvjetom da prethodno nisu riješili svoje pitanje na temelju važećih međunarodnih ugovora. U drugom dijelu svog izlaganja posebno sam kazao na brojne susrete naših ministara vanjskih poslova sa talijanskim ministrima vanjskih poslova i na samom kraju tog izlaganja podsjetio sam jednu vrlo važnu odluku Vrhovnog suda Italije iz prošle godine, s kojom je, što se Italije tiče, to pitanje, barem tako mi se čini, konačno riješeno na jedan posebno zanimljiv način. Naime, Vrhovni sud Italije smatra da talijanska država više nema nikakvih obveza obeštećivati Ezule, s obzirom da to što se dogodilo se, kako piše u odluci Vrhovnog suda, na teritoriju druge države, dakle za to nije kriva Italija, što se tu događalo. Odluka Vrhovnog suda ne zabranjuje talijanskim građanima kao pojedincima da potražuju od svoje vlade i dalje. Međutim, smatra se da Italija to pitanje, ukoliko će talijanski parlament i donijeti nekakav poseban zakon o dodatnom obeštećenju njihovih građana,
da se to više neće obavljati dakle, na temelju nekakve naknade koja je obvezna zbog toga što se tamo na teritoriju koju je ustupljeno tadašnjoj Jugoslaviji dogodilo, već samo ukoliko zakonodavac, odnosno talijanski parlament, ocijeni da je to potrebno učiniti iz određene solidarnosti prema svojim građanima.